Izlaznost birača na drugi krug predsjedničkih izbora u Istri je, kao i u cijeloj Hrvatskoj, bila na iznenađujućoj razini. Građani su pokazali odgovornost, sada je red na izabranima. Evo što neki od građana koji su jučer izašli na glasovanje očekuju od novog predsjednika. Ništa što je do sada. Zašto ste onda izašli na izbore? Pa tako, da izvršimo svoju dužnost. A da li očekujete evo možda od budućeg predsjednika ili predsjednice nekakve konkretne poteze? Ako se financijsko stane ne popravi u državi, nema šanse ni jedna ni druga, može doći bilo ko. Znači nema pomoći? Nema, bez novčanika nema pomoći. Pa konkretno ništa dobro. Zašto ste onda izašli na izbor? Radi obveze. Ja očekujem što sam za sebe. Za sebe, dobro. Ja, očekujem jednu stvar, da ne bude toliko mržnje. Očekivanje. Nik može prilično utjecati na to. Ja mislim da će utjecati. Jer onoga kojega sam ja birao, on će vjerojatno utjecati kao što je i do sada utjecao. Veliki dio građana izlazi na izbore iz navike, ne iz uvjerenja. Jednostavno ne vjeruju da predsjednik Republike ima adekvatne alate kojima bi bitnije utjecao na politiku i gospodarstvo, premda se govorilo o novim mjerama. Koje mjere kad im je sve oduzeto? A mislim da on ne može ništa previše promijeniti, on je ipak samo lice. Smatrate li evo da bi trebao imati neku određenu funkciju predstavljanja ipak Hrvatske u svijetu, u Europi? Da. Drugi ne odustaju od odlučnih zahtjeva za promjenama i konkretnim rezultatima, bez obzira na politički predznak. Od budućeg predsjednika ili predsjednice očekujem, bez obzira kojoj stranci pripadaju, da svoje članove, kao na primjer u tom slučaju premijera Zorana Milanovića, predsjednik može malo upozori na bahatost i na nekakve izraze koje daje na televiziji, na javnoj televiziji, gdje ja se osjećam uvrijeđenom njegovim izrazima, da se takve stvari možda u budućnosti ne bi ponavljale, da se to ipak nekako svede na nekakav minimum, jer ti u biti predstavljaš nas, neke koji su glasali za tebe, ovu državu i očekujemo da nešto napraviš u ovoj državi. Treba prije svega sve baciti u proizvodnju, znači u plasman robe, ne u papire, robu, trebamo robu, trebamo tvornice. Neki ipak ne odustaju od optimizma i nade u bolje sutra. Pa očekujem da bude bolje, pravnu državu, da bude sve dobro i puno posla za mlade ljude.